u današnjoj Kulturami donosimo. U punoj velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta predstavljena monografija Zaprešića. Čileanci hrvatskih korijena, braća Alvaro i Danilo Potočnjak, predstavili se Zaprešićkoj publici izazvom. U muzeju Matija Skurijeni predstavljen projekt Zaš niš ne znamo o Jelici Jug. U punoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta, nakon gotovo godinu dana rada, predstavljena je monografija Zaprešića, koja ima dvije funkcije, biti referentna građa i privući ljude u naš grad. Nakon 10 godina promišljanja o izdavanju knjige, zaključili smo kako je 20. rođendan grada idealno vrijeme za monografiju grada, naglašava zamjenik gradonačelnika. Mi zadnjih 10 godina promišljamo i znamo i svjesni smo toga da je gradu potrebna jedna knjiga koja će reprezentirati grad u svim njegovim atributima, koja će sutra generacijama koje dolaze biti referentna građa o tome što zapravo naš grad predstavlja i ovaj prostor u kulturnom, povijesnom smislu. Ističe kako je bilo poteškoće u prijašnjim pokušajima, međutim, konačna odluka o izdavanju monografije pala je prije otprilike godinu dana. Okupili smo relativno velik broj ljudi i sve ono što znamo o našem gradu, mi Zaprešćani, otprilike smo sublimirali u to, ono bitno. Monografija je riječima i fotografijama sabrala povijest Zaprešića od 1209. kada je Zaprešić prvi put spomenut. Vidimo da kroz tu povijesnu zbilju, kroz oluje, nevremena, ali sjaj sunce, smo došli do ovih današnjih dana i do ovih zadnjih 20 godina. Kroz našu prošlost, sadašnjost koju živimo i budućnost koju sanjamo, ova knjiga daje naznake onog što je bilo i naznačuje ono što će biti. Naš gradonačelnik oduševljen je svima koji su sudjelovali i kapacitetima zaprešićkih stvaralaca koji su kroz godine raznim kanalima i talentima predstavljali Zaprešić. Veseli me kapacitet i potencijal zaprešićkih stvaralaca, kako oni koji su u njoj obilježeni kroz sliku i kroz riječ, a isto tako oni su koji su ovo stvarali i na tome im od srca zahvaljujem. Jedna od zaprešićkih stvaralaca je i operna diva Mira Vlahović, koja kaže kako je najteže nastupati pred zaprešićkom publikom. Ovakav jedan nastup pred mojom publikom, ono što je rekla svojevremeno naša velika diva Ruža Postiž Baldani, najteže je pjevati pred svojima. Bilo mi je sjajno. Svaki moj susret sa mojom publikom uvijek mi nekako dodatno podigne raspoloženje i uvijek sam sretna kad, eto, pjevam svojima, naprosto.
Izdavanjem knjige zadovoljna je i direktorica turističke zajednice grada Zaprešića, koja ističe kako je u cijeloj priči oko monografije bilo puno emocija. Naime, ja živim doslovno, naravno više od 50 godina, ali stvarno živim ovaj grad i punih 30 godina se bavim razvojem turizma u ovom prostoru i naravno da ono što je i falilo, falilo je to i za 20. rođendan našeg grada jedna ovakva knjiga. Črni mraček, bušmarke, a beli snežek na zajarke. Čez prališće, čez strnišće, svoju majku zajček išće. Bez je cape po dvorišću, kupići se bliže stišću. Skri se mjesec, a tu pri plotu Bogec moli za dobrotu. Sveta večer, deca spidu, seje šećer, škrupci idu. V čipki krošnje dremle veter, stiha zvoni Sveti Peter. I rahlo siple, ber pršić na Božić, na Zaprešić. Merry Christmas! Svojim fotografijama monografiju su obogatili istaknuti zaprešički fotografi poput Marina Vajdića i Gordane Sermek, dok je Višnja Goljački kao glavna urednica stvorila od svega smislenu cjelinu. U planu je višejezična verzija monografije, kako bi se grad Zaprešić pozicionirao kako na kartu Hrvatske, tako i na kartu Europe kao grad bogat kulturom i povješću. Prostor Matice Hrvatske u Zaprešiću ispunila su djela dvojice mladih čileanskih umjetnika. Braća Danilo i Alvaro Potočnjak porijeklom su iz Hrvatske, no rođeni su u Čileu, gdje su istekli akademsku naobrazbu. Njihova djela prožeta su čileanskom kulturom, što ih čini iznimno zanimljivima, oko čega se slažu i mnogi posjetitelji izložbe. Ovaj slon i ovaj mačak su mi, izgledaju mi jako tradicionalno, kao neke tradicionalni prikazi životinja ili kao nekakva ona kultura latinsko-američka. Jako mi je bilo zanimljiva izložba, dopalo mi se jako, rijetko idem na takve nekakve izložbe, ali jako mi se dopalo. Sva djela braće Podočnjak mi se jako sviđaju i mislim da su vrlo zanimljiva i posebna i vrlo autentična i imaju svoj stil i svaki njihov rad ima neku priču i zapravo razlog zbog kojeg je rađen i sve ima neko duboko zapravo značenje. Puni smo dojmova, baš nam je bilo jako i zanimljivo i kompletan program koji je prethodio samom otvaranju izložbe, tako da smo baš uživali. Braća Potočnjak već duže vrijeme sudjeluju na izložbama ovdje u Zaprešiću, a o vrijednosti njihovog rada svjedoče i svi koji su surađivali s njima. Danilo Elvara znam već neke 3 godine zato što sudjeluju na našoj, znači od udruge Međunarodne izložbe minijatura svojim radovima i oni uglavnom izlažu linoreze, znači grafičku tehniku i uglavnom koriste vrlo vedre, vrlo šarke boje, što vjerojatno dolazi s obzirom da dolaze iz Čilea, pa vjerojatno nosi svoju kulturu sa sobom, što se vidi iz radova. I jako mi je drago što ih je Matica Hrvatska pozvala da izlažu kao dva brata u ovom prostoru. Sami autori slika vrlo su zadovoljni nastavkom suradnje u Zaprešiću, a inspiraciju traže u svojoj rodnoj zemlji te u djelima mnogih drugih poznatih umjetnika. Tehnika da radimo sa ovaj izložba je drbores. To je tipična tehnika da radimo u Južnoj Ameriku. I
motiv je naša zemlje i kao tipične životinje da živi tamo. I sviđa mi se puno jedan autor, se zove Geronimus Bosch, i imam na primjer na ovaj radovi ima puno kao stvari da isto Bosch radio, kao ovaj, kao životinja da čita knjige i knjigu i to. Matica Hrvatska uvijek je otvorena za suradnju s mladim i perspektivnim umjetnicima, a predstavljanje autora hrvatskog podrijetla nešto je s čim planiraju nastaviti i u budućnosti. Matica tradicionalno svaki mjesec održava, odnosno organizira izložbe. Uglavnom su to naši umjetnici, domaći, međutim želja nam je da uključimo i predstavimo što širi opseg autora. Tako smo evo ove čileanske autore koji već duže godina surađuju sa našim Ulsovcima i koji imaju namjeru vratiti se u Hrvatsku, ovdje sa zadovoljstvom prihvatili, i evo, mislim da je to rezultiralo ovako jednim lijepim okupljanjem i kvalitetnim radovima. Nama je drago da smo uspjeli evo, na neki način pomoći ovim mladim umjetnicima da se predstave našoj publici. Svakako imamo u vidu i gospodina Peru Marunu, koji je također naš Zaprešićan porijeklom, živi u Madridu, tako da Matica je apsolutno otvorena za umjetnike našeg podrijetla diljem svijeta, da tako kažem. A otvorenje ove čileanske izložbe popratili su i dečki iz Dinamit Duo, prigodnim južnoameričkim tonovima. Što se tiče nove pjesme, dosta smo ponosni na nju, zato što je to naša prva isključivo autorska pjesma koju smo samo mi napravili. Ima neke reference na španjolsku i flamenko glazbu, na što smo zapravo i pucali. Tako će zapravo bi trebao izgledati idući album kojeg trenutno pripremamo. Što se tiče današnjeg eventa, lijepo je, nisam ni znao da ovaj prostor ovdje postoji. Drago mi je da Matica ovo sve omogućila, drago mi je da smo mogli podržati čileanske autore. I sve u svemu bilo jako lijepo, publika je bila super. Iznenadilo me koliko je puno ljudi bilo i sve u svemu bilo jako lijepo. Ovakva izložba koja je u Zaprešić donijela dio daleke kulture zasigurno oživljava gradsku kulturnu scenu. A svi koji se odluče doći pogledati o čemu se radi, nikako neće ostati razočarani. U nastavku pogledajte. Učenici srednje škole Banje Josip Jelačić u suradnji sa studentima i nastavnicima Veleučilišta Baltazar te Udrugom likovnih stvaralaca Zaprešić organizirali izložbu o zaprešićkoj povijesti prigodnog naziva Zaš niš ne znamo o Jelici Ju. Predstava Ludens teatra Žene u crvenom izmjenom drame i komedije oduševila sve prisutne. Zaš niš ne znamo o Jelici Jug? Pitanje koje su se nedavno zapitali zaprešićki srednjoškolci, a koje je bilo temeljno za cijeli jedan istraživački projekt o zaprešićkoj povijesti i običajima. Srednjoškolci su se tako u sklopu projektne nastave, a uz pomoć studenata Veleučilišta Baltazar, upustili u istraživanje lokalne povijesti i na temelju saznanja organizirali samostalnu izložbu u muzeju Matija Skurjeni. Ideja je bila da napravimo projekt u koji ćemo uključiti mlade ljude da oni sami istražuju povijest i baštinu Zaprešića, da bi ih na taj način zainteresirali i uključili. Tako da zapravo su cijelu izložbu radili srednjoškolci na način da su im studenti menadžmenta u kulturi bili mentori. Oni su ih vodili kroz cijeli proces, međutim učenici su sami istraživali teme, sami smišljali cijeli koncept izložbe, naslov. Tko je bila Jelica Jug, kako su časne sestre spasile dvorac Lužnicu od propadanja i koji su sportovi bili popularni ni među starim zaprešićanima. Samo su neka od pitanja na koja su srednjoškolci tražili odgovore, a saznali i puno više nego što su očekivali.
prvih radionica odlučili da ih najviše zanima ova tema Jelica Jug. To im je zanimljivo jer Jelica Jug je na neki način njihova vršnjakinja, imala je tu važnu ulogu u povijesti Zaprešića, zapravo je to važno i za nacionalnu povijest, taj njezin čin. Ona je sudjelovala u ustanku Zaprešićih seljaka protiv mađarizacije i oni su se na jednom od prvih sastanaka upitali zašto mi ništa ne znamo o toj Jelici Jug, o kojoj čak postoji, nosi ime i jedna ulica u Zaprešiću, i tako je izraslo zapravo, tako se stvorilo ime izložbe i onda se cijela tema gradila oko tog. Shvatili smo da ne želimo istraživati samo priču o Jelici Jug, već ćemo to proširiti na cijelu temu povijesti Zaprešića u prvoj polovici stoljeća, na koji način su ljudi živjeli u to doba, kako se išlo u školu, kakvi su bili običaji, kakve su bile svećanosti, koji još značajni ljudi su postojali u to vrijeme, i tako se stvorila zapravo tema ove izložbe. Zaprešićka povijest zaključili su srednjoškolci nakon istraživanja, sve je samo nedosadna, pa ih je tako projekt nečemu naučio, ali i zabavio. Znači, puno sam više saznala, puno sam više se informirala, znači, onak, više sam svjesna o tome što se dešavalo u Zaprešiću i prije to uopće nisam znala. I baš mi je drago što sam onak sudjelovala u ovom i da me nešto naučilo. A o Zaprešićkoj povijesti zapravo u školi niti ne učimo toliko puno, tako da je ovo bila prilika da naučimo nešto više o povijesti, o starim običajima, i bilo je strašno zanimljivo. Intervjuirali smo stare ljude, naučili smo tehniku fotografije, bili smo u Lužnici, neki od nas do sad nisu bili, i bilo je strašno zabavno. Učenici su jako puno toga naučili na projektu. Oni su sami istraživali teme, naučili su kako provoditi intervjue sa kazivačima, kako istraživati stare fotografije, kako se organizira izložba, kako se rade objave za medije, marketing, kako se montira izložba, i u svemu to je bilo na neki način projektna nastava, neki inovativni, kreativni način nastave, isto tako i za studente koji su sve ono što uče na veleučilištu iz menadžmenta u kulturi sada naučili primijeniti u praksi. Pri izradi izložbe pomagali su im studenti menadžmenta u kulturi koji su organiziranjem izložbe primijenili znanja naučena kroz studiranje. Mi studenti bili smo mentori učenicima. Učenici su imali slobodu donositi odluke, osmišljavati i odlučivati o gotovo svim važnim stvarima uz naše usmjeravanje. Ovo je odlična praksa za studente menadžmenta u kulturi iz razloga što je to naša buduća struka i što ćemo jednog dana to doista i raditi. Tako da se ovakve prilike doista ne bi trebali propuštati. Izložba je privukla na desetke posjetitelja koji su ubrzo ispunili prostor muzeja, a takav interes autora je pozitivno iznenadio. S obzirom da su amateri i da je riječ o njihovoj prvoj izložbi, takvo zanimanje samo im je poticaj za još sličnih projekata. Da, iskreno, jako sam iznenađena, stvarno nisam mislila da će toliko ljudi doći, stvarno sam sretna što je ovoliki odaziv i želim se zahvaliti naravno svima koji su došli posjetiti izložbu. Užasno nam puno znači što je ovoliko ljudi došlo i što su zapravo svi zadovoljni i što su kritike pozitivne. Mi smo amateri, ovo je naš prvi put, tako da ovakav odaziv za nas znači jako puno, jedna odlična odskočna daska, i jako smo zahvalni svima koji su došli. Izložba je u muzeju otvorena do 13.12. nakon čega se seli u prostorije srednje škole. Pred posjetiteljima predstave koja se odigrala u Pouzu smjenjivala se čas komedija, čas socijalna drama, prikladna vremenima oskudice u kojim živimo. Naime, predstava Žene u crvenom ne sugerira da su one odjevene u crveno, nego je takva situacija na njihovom bankovnom računu. Odatle i kreće zaplet. Aha, u gužvi. Da zovemo kasnije. Dobro je nešto što je, ostavlja malo gorki ukus u ustima. Ona kaže se, u svakoj komediji malo tragedije, jedna takva dramica je ovo bila. I šteta što nema više u našem Zaprešiću takvih komada. Pa jako mi se dopalo, dosta smo se nasmijali. Četiri izvrsne glumice, Vera Zima je držala izgleda predstavu cijelu. Bilo je jako dobro i sve ove tri mlađe glumice su isto bile izvrsne. Ovu predstavu sam od sve ponude koja postoji uzela zato jer mislim da korespondira i sa vremenom u kojemu jesmo, sa današnjim problemima.
a koja ipak na jedan duhovit i pametan način zapravo govori o problemima. Junakinje ove predstave u košac se hvataju s mnogim poteškoćama tipičnim za hrvatsku sadašnjicu. Predstava igra već više od 2 godine i u tom periodu prošla je gotovo cijelu Hrvatsku. Publika je bila zadovoljna, sve je shvatila, oni koji nisu bili ne mogu im prepričati. Predstava je Žene u crvenom, naš 4 cure se dobro zabavljamo, predstava je obišla cijelu Hrvatsku, mislim da smo samo u Istri, nekih 12 gradova, od Vukovara, Vinkovaca, Đakova do Splita, i tako da smo izigrali, moglo bi se reći, pošteno je napraviti jedan posao i u današnje vrijeme odigrati predstavu više od 50 puta, to se računa uspjehom. Preživljavanju prije svega, preživljavanju surovosti kapitalizma i kako mali čovjek se mora nekako izdignuti s toga i preživjeti i kredite i minuse i stanove i nekako i vlastiti moral i dignitet i ostati negdje i normalan i prehraniti sebe i djecu i pronaći sreću u svemu tome, a sve to na neki duhovit način. Suprotno prvotnim očekivanjima, predstava svakim danom postaje sve aktualnija. Međutim, ono što nas iznenađuje i s jedne strane i veseli i žalosti u isti tren je koliko je predstava sve aktualnija i aktualnija. Mi se stalno zafrkavamo, joj, kad će prestati biti aktualno, jer to znači da se u ovom svijetu nešto promijenilo, ali evo sad i taj terorizam koji se događa u svijetu, pa se i s tim bavimo, i sve aktualnija i aktualnija, i to nas stalno iznenađuje zapravo. Da, za meni se to na prvo čitanje odmah prikazalo da je to to. I da, i da ima prostora i za nekakve male improvizacije, odnose između tih žena, tako da mislim da smo uboli. Evo, mislim da se tiče današnjeg trenutka definitivno Žene u crvenom, dugova, deložacija i sličnoga. U jednom trenutku činilo se da ih samo još Živi zid može spasiti. Ja sam očekivao da će i Živi zid spomenuti, ali nisu. dobra je predstava, stvarno rekao bi da odgovara ovom vremenu koje se događa. Naravno da je malo karikirano, ali sve skupa da bude zanimljiva i duhovita, morali su malo i karikirati stvar. Nema živog zida u predstavi, dosta nam je televizija, okrenimo se malo i nekakvom umjetničkijem putu. Predstava je velika mješavina žanrova, a ove žene su spremne na sve, pa čak i uzeti pravdu u svoje ruke. Uz Veru Zimu i Ladu Bonači u režiji Franke Perković igraju još i Jelena Hadžimanev te Dubrovka Ostojić, a tekst je napisao Davor Špišić. Velike su naznake da nam u Pouz krajem siječnja stiže najdugovječnija predstava na svijetu s istom postavom, Stilske vježbe.